Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Protekle 4 godine Osječko-baranjska županija preuzela je brigu o školskoj prehrani osnovaca na svome području. Kako ni jedno dijete ne bi bilo gladno u školi, godišnje valja izdvojiti 19 milijuna kuna. Dobar dio tog novca, 12 milijuna, dolazi iz županijskog proračuna, dio osiguravaju gradovi i općine, a jedan manji dio namakne se iz europskih fondova. No prioritet nije samo da su sva djeca sita, naglasak se stavlja i na to da se kroz školsku kuhinju plasiraju zdravi obroci. Zašto školarac treba zdravu prehranu, kako si sam može osmisliti obrok, te koje su posljedice neadekvatne prehrane na razvoj djeteta, samo su neka od pitanja na koja su učenici Valpovačke osnovne škole Matije Petra Katančića odgovore potražili s nutricionisticom Ivanom Sović i savjetovališta Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije. Osječka osnovna škola Franje Krežme bila je domaćin tradicionalne 19. županijske smotre učeničkih zadruga Osječko-baranjske županije, koja je nakon 2-godišnje stanke zbog pandemije koronavirusa ponovno održana uživo. Uz prigodan zabavni program u školskoj ulici u Osijeku, učenici iz ukupno 23 učeničke zadruge Osječko-baranjske županije na izložbenim su stolovima predstavili raznolike eksponate, rukotvorine, prehrambene i druge proizvode koje su izradili tijekom svojih redovnih izvanškolskih aktivnosti. Marljivost i kreativnost naših školaraca razlog su optimističnom pogledu na bolje poduzetničko sutra u Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji, istaknuo je ovom prilikom zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Volin. Hrvatske vode, uz podršku Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, 2017. godine pokrenule su projekt pod nazivom Mali čuvari voda. Projekt se provodi na području gradova u kojima se realiziraju i veliki infrastrukturni projekti vodoopskrbe i odvodnje, a taj uvjet zadovoljava i grad Osijek. 15 osječkih osnovnih škola dobilo je tako mali pokretni laboratorij za istraživanje vode i tla, te posebno izrađen priručnik o vodi s pokusima za niže i više razrede osnovne škole. Svečana primopredaja upriličena je ovoga prijepodneva u zgradi Stare pekare, a osim predstavnika Hrvatskih voda i grada Osijeka, nazočili su joj ravnatelji i učenici svih 15 škola. Tom prilikom istaknuto je kako se u školama sve više radi na ekološkoj osviještenosti učenika, a mali Osječani sretni su što žive u gradu zdravstveno ispravne vode koju mogu konzumirati iz slavine, što se odnedavno isključivo čini i u Osječkoj gradskoj upravi na inzistiranje gradonačelnika Radića. Jučer je na Osječkom kampusu održana 8. studentska roštiljada. Ova manifestacija svake godine privlači velik broj mladih, no s obzirom na 2 godine pauze, ova je po posjećenosti najveća do sada. 60 ekipa natjecalo se u spravljanju roštilja kojeg je stručni žiri na kraju i ocijenio, te izabrao one najbolje. Studenti su se natjecali i u starim igrama poput skakanja u vrećama, ali su zaplesali i slavonsko kolo. Grad Osijek sponzor je roštiljade, pa je tako zamjenik gradonačelnika Dragan Volin pozdravio sve studente. Svi su od organizatora grada Osijeka do samih studenata bili složni u jednom. Atmosfera je bila izvanredna i Osijek je još jednom dokazao kako je grad po mjeri baš svakog studenta. Suparnik rukometašima Našičkog Nexa u polufinalu EHF Europske lige, čiji se završni turnir održava 28. i 29. svibnja u Lisabonu, bit će branitelj naslova njemački Magdeburg. Odlučeno je to današnjim ždrijebom održanim u sjedištu Europske rukometne federacije u Beču. U drugom polufinalu Final Fora u Lisabonu sastaju se domaćin portugalska Benfica te poljska Wisla Plock, dok će drugog dana turnira u nedjelju 29. svibnja u finalu igrati pobjednici dvaju polufinalnih susreta. Magdeburg je najveći papirnati favorit za osvajanje, odnosno obranu naslova pobjednika ovosezonske EHF Europske lige, jer je između ostalog i uvjerljivo vodeći sastav njemačke Bundeslige, najjačeg nacionalnog klubskog natjecanja u Europi.
Subotnje prije podne diljem će zemlja biti oblačno, a mjestimice i kišovito. Popodne će kiša postupno stati, a u Slavoniji će se kroz tmurne oblake probiti i nešto sunca. U većini kopnenih predjela puhat će slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a na istoku će biti umjerenog istočnjaka. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 8 do 13, a najviše dnevne između 19 i 24 Celzijeva. Hvala lijepo na pozornosti. Poštovani gledatelji, ostanite uz produženi vikend i pozdrav do dnevnika u 18 sati.